Možda će taj zakon donijeti promjenu nabolje, jer premda su izravna strana ulaganja za 40% veća nego lani, Hrvatska i dalje ne privlači poduzetnike iz jugoistočne Europe. Zanimljivo, ni domaći poduzetnici ne bi svojim kolegama preporučili ulaganje u Hrvatsku. Brzinom od 150 km/h ovaj stroj izbaci 1000 rolica papira u minuti. Od toga 400 se izvozi. Proizvodi bosansko-hercegovačke tvrtke nakon trgovina u regiji krenuli su u osvajanje domova Europske unije iz tvornice nadomak Zagrebu. Tu je veće tržište i mi smo već zahvaljujući toj investiciji u Hrvatskoj uspjeli dogovoriti velike poslove u Italiji, Mađarskoj i sad trenutno dogovaramo i u Austriji. No većina poduzetnika zemalja takozvanog Zapadnog Balkana ne razmišlja na taj način. Prema rezultatima istraživanja Biznis barometra, Srbija je najomiljenije tržište za ulaganje i trgovinu, dok je Hrvatska s Kosovom na začelju ljestvice. Više od pola ispitanih srpskih poduzetnika preporučilo bi svoju zemlju stranim ulagačima, dok bi Hrvatsku preporučila tek trećina hrvatskih ispitanika. Najbolje je ocijenjeno tržište Kosova. Uvjeti za ulaganja i trgovinu na hrvatskom tržištu značajno su se promijenila ulaskom zemlje u Europsku uniju. Od sredine 2013. godine ovdje vrijede nova pravila kojih se moraju pridržavati svi ulagači. Ta pravila su za naše tržište definirana u Briselu, dok istočni susjedi nemaju takva ograničenja. Države CEFTA tržišta još uvijek imaju određene slobodne ruke u privlačenju stranih investicija, pa također tu možemo isto tako reći za Srbiju, koja ima određena direktna dogovaranja sa stranim investitorima, kao na primjer Kina, Rusija, Azerbejdžan i druge neke zemlje. U Hrvatskoj to više nije moguće, no postoje druge prednosti. Zato što je u Europskoj uniji i što ima država bolji imidž, a Srbija ima svoje prednosti sigurno jer je energija jeftinija, nesređeno je tržište. Ono što je zajedničko svim tržištima regije je niska pravna sigurnost, a od toga svaki ozbiljan investitor bježi glavom bez obzira.